U Svet Vinčentu je obilježena 75. obljetnica mučeništva blaženog Miroslava Bulešića, svečanim misnim slavljem koje je preslavio zadarski nadbiskup koadjutor monsignor Milan Zgrablić. U svojoj propovjedi među ostalim istaknuo da je život našeg blaženika bio svjedočanstvo ljubavi i vjere. Don Miroslav je doslovno živio Isusovu riječ. Ovo je moja zapovjed, ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Don Miroslav je sve smatrao prijateljima, a nikoga neprijateljima. Njegovo je svjedočanstvo ljubavi, veće ljubavi nitko nema od ove da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Neka je dakle, braće i sestre, i ovaj dan nama dan vjere i neka nam ova evanđelska poruka života i smrti blaženog Miroslava bude ona koje će pokretati naše srce da činimo dobro. I to danas odnosi se ne samo za ovaj današnji dan, nego cijeli naš život. Jer činiti dobro i nas čini da postanemo dobri i da nam bude dobro i da budemo blaženi. Grčka riječ martir prije svega označuje svjedoka, onoga koji životom svjedoči svoju vjeru. Danas mi živimo isto u svijetu. Svijet ima sasvim jedna druga pravila, a mi vjernici se trebamo držati svojim pravila. Ali isto tako, jedan od glavnih razloga zašto su kršćani u prvoj crkvi progonjeni jest bio njihov način života. Zašto? Ako je netko živio kršćanski, živio je pošteno, moralno, čuvao se grijeha, on je drugima smetao jer je budio i, ja bih rekao, golicao njihov savjest i savjest im prigovarala da oni ne rade dobro. Ja mislim da je danas velika vrednota da mi kršćani, to jest vjernici katolici, živimo moralno i time svojim primjerom pokazujemo drugima kakvi bi trebali i time ih potičemo. Osim životom, svakodnevno smo, poput našeg blaženika, pozvani i svjedočiti svojim naukom, što će reći znati obrazložiti što vjerujemo i zašto vjerujemo. Miroslav je, uvjetno ću reći, jedan mali svetac, nepoznat, 27 godina, nije ostavio puno traga, ni pisanog, i tako je i mnogo svetaca, mučenika, silnih, na koncu konca stotine samo svećenika je ubijeno, da ne govorimo o mnogim vjernicima, laicima. Mi molimo da se svi oni proslave i kad je o Miroslavovoj kanonizaciji riječ, evo mi molimo čudo i traži se čudo, ali evo ja kao župnik svjedočim u ovoj našoj župnoj crkvi i drugdje na zagovor blaženog Miroslava i drugih, pa i blaženog Alojzija, dogodila su se mnoga čudesa. Možda ne onakva kakva nekakvim medicinskim dokazima je moguće popratiti, ali po meni jedno obraćenje, ispovjed nakon 40 godina je daleko veće čudo, iskrena ispovjed, nego da netko ne izliječi ozdravi. Ono što ja kao vicepostulator nastojim, to je prvotno da naš narod upozna blaženog Miroslava, ali ne samo s povijesnog aspekta, nego prvotno da upozna tu njegovu duhovnost koju je živio i upravo zbog te svoje duhovnosti on je postigao svetost. Ja vjerujem, on je svet. Znači, ali evo, prvi korak je učinio Miroslav. On je molio gospodine, učini me dostojnim učeništva. E sad drugi korak je na nama, da mi se utječemo zagovoru blaženog Miroslava, da se Bog po njemu proslavi, da se dogodi čudo i da se onda na temelju toga evo ostvari kanonizacija. Miro i Bog su učinili svoje, a sad smo mi na potezu. Bože, radi sa mnom što ti je drago, govorio je blaženi Miroslav. Njegovo potpuno predanje Bogu putokaz je i nama kako živjeti svakidašnjicu. Ovo što nam je blaženi Miroslav svojim životom posvjedočio je nama u baštinu, ovoliku živu i vjeru ostavio od koje mi živimo, na koje se nadahnjujemo, to je naravno da ispunja moje srce. Ti više što se, evo ja nalazim baš u mojem rodnom kraju, ovdje sam ja par kilometra rođen, ovdje sam živio, proveo najranije djetinjstvo, ovdje sam prvi puta čuo o Miroslavu Bulešiću. Pratio sam cijeli njegov proces, bio sam čak i kod njegove rekognicije, prijenose njegova tijela, sudjelovao i obredima svima koji su bili do sada. I doista srce je puno i Bogu smo zahvalni što nam je dao takvog velikog svjedoka vjere koji je do kraja živio svoju vjeru i svoju ljubav toliko zasvjedočio, evo da je i neprijatelje ljubio, što je onda nama uzor i primjer i ponosni smo na ovog velikog zagovornika u nebu.
Mnoštvo vjernika pristiglih na obilježavanje ovoga dana dokaz su veličine umalenosti Miroslava Bulešića. Emocije su bile pomješane, a istinska radost vidjela se na svakom licu. Ono što je i Miroslavu bilo na srcu, našem blaženiku, a to je ljubav, silna, ogromna ljubav prema Bogu, ali i prema ljudima. Tako da, jer ni prema Bogu ta ljubav neće biti Bog zna kakva ako je ne pokazujemo prema ljudima. A evo, a susresti se s tim ljudima svima svake godine, evo to je isto jedna velika milost. Evo tako se osjećam doma, doma. Mi se inače osjećamo jako, jako ponosno ovih dana i s radošću gledamo ovo mnoštvo ljudi koje dolazi u našu župu. Za nas je blaženik Miroslav Bulešić nešto veliko, gledamo ga kao jedan veliki dar koji nam je Bog dao, poklon našoj župi, našoj obitelji, zaštitnika koji nas prati kroz život. Možemo nabrojati 1000 primjera kroz svoj život, kroz naše obitelji, koliko nam je pomogao zagovor blaženog Miroslava Bulešića. U mome životu, ona najviše me urezana u srce mi je ona parola, u stvari riječ, moja osveta je oprost. S tom riječi pokušavam ne druge gledati, nego opraštati. Opraštati nije nimalo lako, posebice onima koji nas progone. No uz Božju pomoć sve je moguće. Pozivam sve vas, dragi vjernici i oni koji slušate i gledate ovu televiziju, da vidimo primjer blaženog Miroslava Bulešića. Spomenuo sam na početku svete mise da su njega progonila tri totalitarna sustava, i nacizam, i fašizam, i komunizam. U biti dođete, to je na isto, jer tko se protivi istini, tko se protivi životu, tko se protivi Bogu, onda dolazi u sukob s mučenicima, to jest onim svjedocima. I zato i mi moramo biti ti koji će biti autentični i navještati ono što Bog od nas traži i ono što je temelj naše vjere. Budimo stoga ustrajni i čvrsti u svjedočenju vjere. Hodočasnici smo na zemaljskom putu, pogleda uprtih u vječnost. Neka nam u našem hodu pomogne zagovor blaženog Miroslava Bulešića.